Ta zemlja ne smije doći u vlasništvo tajkuna iz Srbije. U ime Kluba zastupnika Hrvatskih suverenista govorit će poštovani zastupnik Marijan Pavliček. Izvolite. Poštovani predsjedavajući, kolegice i kolege. Hrvatska država, upravo zahvaljujući katastrofalnim politikama, već desetljećima rasprodaje svoje obiteljsko srebro i obiteljsko zlato. Još prije 20 godina prodali smo gotovo cijeli bankarski sustav. I danas imamo da vlasnici banaka izrabljuju djelatnike sa mizernim plaćama, a s druge strane hrvatski građani plaćaju najviše kamate na kredite, a dobivaju najmanje kamate na štednje u cijeloj EU. Prodali smo i svoj telekomunikacijski sustav i danas plaćamo drastično veće usluge telekomunikacijske nego ostali građani EU. Prodali smo i dio svog energetskog sustava, pa tako ni dan danas nismo u stanju vratiti INA-u u hrvatsko vlasništvo. Prodali smo i dobar dio tvrtki od strateškog interesa za Republiku Hrvatsku, kako se ono kaže, za jednu kunu raznim tajkunima i tajkunčićima koji su kasnije to preprodavali, uništavali, a radnici završili na ulicama. Pokušali su vladajući prodati kroz monetizaciju i autoceste, ali kada se narod pobunio, ipak su od toga odustali. Ovih dana dobili smo informaciju da Fortenova grupa iskazuje interes za potencijalnu prodaju svog poljoprivrednog sektora. Radi se o prehrambeno-industrijskim kombinatima Belje, Vupik i PIK Vinkovci. Radi se o strateškim tvrtkama na području ne samo istočne Hrvatske, nego cijele Republike Hrvatske. Radi se o tvrtkama koje trenutno upošljavaju preko 2200 djelatnika. Radi se o tvrtkama koje imaju doslovce zatvoreno poljoprivredno prehrambenu proizvodnju, kako se ono kaže, od polja do stola, koji proizvode voće, koji proizvode povrće, koji proizvode na stotine tisuća litara mlijeka, koji proizvode suhomesnate proizvode, koji proizvode vina. Radi se o tvrtkama o kojima ovisi nekoliko stotina kooperanata, posebice iz Baranje, istočne Slavonije i Srijema, koji su usko povezani na te tvrtke. Radi se o tvrtkama koji trenutno u dugotrajnom najmu, odnosno koncesiji, imaju 33 tisuće hektara poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu Republike Hrvatske. I ovdje Hrvatska država ne može biti pasivni promatrač u prodaji PIK-a Vinkovaca, Vupika i Belja. Ne mogu se složiti sa ministrom poljoprivrede da država može pratiti hoće li se i dalje 33 tisuće hektara državnog zemljišta adekvatno koristiti i obrađivati. Hrvatska država se mora ovdje aktivno uključiti i to u obliku kupca. Hoće li to biti preko novoosnovane tvrtke državne? Hoće li to biti preko postojećih tvrtki u poljoprivredno-prehrambenom sektoru koji su dobrim dijelom u državnom vlasništvu ili hoće li to biti preko mirovinskih fondova koji su u vlasništvu prvenstveno hrvatskih građana? PIK Vinkovci, Belje i Vupik moraju ostati u hrvatskim rukama. Hrvatska država ne smije dozvoliti da ove tri strateške tvrtke o kojima ovisi 2200 obitelji, o kojima ovisi dobrim dijelom poljoprivredno-prehrambena proizvodnja u Republici Hrvatskoj, padnu u ruke stranog kapitala.
kako iz Mađarske, a posebice ne iz Republike Srbije. Hrvatska država si to dozvoliti ne smije. Posebice na istoku Hrvatske. To je strateški interes Hrvatske države. Gdje se ginulo za stvaranje Hrvatske države. Gdje se za tu zemlju proljevala krv. Ta zemlja ne smije doći u vlasništvo tajkuna iz Srbije. I Hrvatska država treba sve napraviti da preuzme kontrolu nad ovim tvrtkama. Ako je stalo do interesa svog naroda i svojih građana koje treba štititi. Hvala vam lijepa. Poštovana zastupnica Karolina Vidović Krišto, izvolite. Dame i gospodo, tijekom mog jučerašnjeg izlaganja o izboru novog glavnog državnog odvjetnika, zastupnici vladajuće većine, ali i neki zastupnici kontrolirane oporbe, ismijavali su tezu da je glavni državni odvjetnik uzročnik i visokih cijena u Hrvatskoj, od higijenskih potrepština do cijene jaja. Ono čega se pametan srami, bezumnik se time diči, kaže stara poslovica. Vladajuće strukture očigledno misle da su institucije, kao što su DORH ili Agencija za nadzor financijskih usluga, svrha same sebi. Kao da djelovanje tih institucija nema jasnu društvenu potrebu i detaljno utvrđeno područje za koje su nadležne. Svakom razumnom je jasno da rad državnog odvjetništva itekako ima utjecaj na tržište, a samim time i na cijenu jaja ili salame. Jer ako DORH nekažnjeno dopušta stvaranje kartela, onda DORH dopušta da karteli protivno zakonu diktiraju cijene koje nisu utemeljene na tržišnim pravilima, niti na tržišnim uvjetima. Jer Hrvatska ima državno odvjetništvo koje je dužno skrbiti za poštivanje zakona svih fizičkih i pravnih osoba u Hrvatskoj. Ali mi imamo, kao sve druge europske države, i instituciju koja mora skrbiti za specifično područje financija, osiguranja ili trgovanja vrijednosnim papirima ili dionicama. Ta institucija koju hrvatski građani plaćaju da uređuje navedeno područje jest HANFA. Dakle, kao i svi drugi europski građani, hrvatski porezni obveznici plaćaju HANFA-u da skrbi za red na financijskom tržištu. Jer red na financijskom tržištu znači napredak za državu i za sve njezine građane. Ali HANFA, za razliku od takvih institucija u drugim europskim državama, uzima novce svojih građana, ali ne radi za te građane koji ju plaćaju. Nered na financijskom tržištu koji dopušta HANFA znači ujedno i štetu za građane i korist za malu skupinu odabranih i privilegiranih. A upravo nered na financijskom tržištu simbolizira Ante Žigman, kojega vi predlažete za novoga staroga šefa HANFA-e. Jer nedostatak radnih mjesta u Hrvatskoj ili niska razina ulaganja u Hrvatsku jest posljedica rada među ostalim i HANFA-e, točnije protuzakonitog rada HANFA-e. Mi u Hrvatskoj nemamo institucionalnih i dobrih svjetskih investitora upravo zbog tog rada HANFA-e, zbog nepoštivanja zakona i otvorenog asistiranja korupciji koju čine HANFA i Žigman. HANFA protivno zakonima i hrvatskim i europskim omogućava dubioznim i korumpiranim strukturama nezakonitu zaradu. Imamo slučajeve tvrtki Dalekovod i Đuro Đaković u kojima je HANFA svojim nedjelovanjem osigurala lopovsko i protupravno preuzimanje navedenih tvrtki. U slučaju Dalekovod, HANFA je čak podnijela prijavu protiv uprave Dalekovoda, ali samo prekršajno, umjesto kaznene prijave koja je na temelju težine prijestupa morala biti podnesena. To je kao kad se protiv provalnika koji razbio prozor i ubio vlasnika kuće podnese samo prijava zbog razbijanja prozora, a u potpunosti se ignorira ubojstvo. Jer u slučaju preuzimanja Dalekovoda riječ je o teškim kaznenim djelima i izravnoj šteti koja se nanosi hrvatskim poreznim obveznicima, a HANFA podnosi prijavu kao da je riječ o nekakvom bagatelnom deliktu. Zašto je HANFA postupala na ovaj kriminalno-zaštitnički način? Zato što je u kriminal oko Dalekovoda upetljan i HDZ i SDP, od Pavla Vujnovca, koji očigledno drži vlasničke udjele za Plenkovića, jer drugačije se Plenkovićevo kriminalno podupiranje Vujnovca uopće ne može niti objasniti, do Dinka Novoselca, kuma Zorana Milanovića. Podaci o preuzimanju Dalekovoda govore sve. Tvrtka Končar, Pavao Vujnovac i Josip Jurčević različitim akrobacijama, kao što je otkup potraživanja, preuzimaju Dalekovod, pri čemu malim dioničarima oduzimaju 99% vrijednosti njihovog vlasništva, da bi sami zaradili 530% na uloženi kapital.
Kako se u uređenim državama zove ovo opisano djelovanje? Ono se zove bestijalni lopovluk koji se automatski procesuira. Što se dogodilo u Hrvatskoj? Ništa. Što su Žigman i Hanfa poduzeli? Ništa. Slučaj preuzimanja Đure Đakovića je identično nanošenje štete Hrvatskoj i njezinim građanima, u kojemu je Hanfa asistirala kako bi se ta dubiozna transakcija odvila neometano. Porezni obveznici su platili 54 milijuna eura, što je odobrila i Europska komisija, ali je to odobrenje prekršeno kako bi investitor s 13 milijuna eura postao 88%-tni vlasnik Đure Đakovića. Malim dioničarima su dionice umanjene za 90%, a Hrvatska je izgubila stratešku vojnu proizvodnju. Na ova dva primjera vidimo da Hanfa jest u potpunosti blokirana u svom djelovanju te služi kriminalnim skupinama. Koji normalan strani investitor će doći i ulagati u financijske proizvode u Hrvatsku ako se dionice ulagača na ovaj opisani način mogu obezvrjeđivati? Dakle, Hanfa svojim djelovanjem sprječava dolazak stranog kapitala u Hrvatsku. Hanfa pod vodstvom Žigmana tolerira nezakonito i po svim informacijama kriminalno trošenje novaca mirovinskih fondova. Slučaj kupnje hotela View na Bračkim Postirama, koji su mirovinski fondovi kupili bez da je hotel odradio i jednu sezonu, svjedoči o protupravnom djelovanju mirovinskih fondova. Mirovinski fondovi koji raspolažu s novcima hrvatskih zaposlenika koji iz tih fondova trebaju dobivati dio svojih mirovina, dužni su oprezno, ali i konzervativno ulagati svoje, odnosno novce svojih osiguranika. U slučaju spomenutog bračkog hotela ponovno je u pitanju tko drugi nego Plenkovićev tajkun Vujnovac i njegov partner Jurčević. Dakle, mirovinski fondovi, kao i druge hrvatske institucije, otvoreno krše zakone i omogućavaju besramno bogaćenje privilegiranim pojedincima, a sve na štetu hrvatskih građana. Upravo je omogućavanje korupcije razlog zašto predlažete Antu Žigmana za šefa Hanfe. Gospodin je osvjedočeni izvršitelj korumpirane Plenkovićeve prijateljice Martine Dalić. Ali kako bi Žigman imao potporu u Hanfi za zaštitu korupcije, vi predlažete i Antuna Palarića za člana vijeća Hanfe. Reklo bi se, ama baš ništa ne prepuštate slučaju. Dakle, Antun Palarić je bio udarna snaga Sanaderove vlade kao državni tajnik za upravu, a nakon toga ustavni sudac. Ali ono što doista iritira jest činjenica da je Antun Palarić bivši komunistički sudac, to jest predsjednik suda 1989. godine u Klanjcu. Dakle, 2024. godine vi još uvijek svoju vlast temeljite na osobama koje su duboko, duboko kompromitirane. Hrvatska ima na tisuće kvalificiranih i u Hrvatskoj i u inozemstvu, ali oni koji su profesionalni, oni koji su obrazovani, moralni i domoljubni, u vašem sustavu ne mogu dobiti priliku dokazati svoje znanje. Vama jednostavno trebaju kompromitirani, nemoralni i ucjenjivi, kako biste osigurali svoje bezakonje i bogaćenje na štetu hrvatskih građana. Ovo što vi iz vladajuće većine činite, više se ne može zvati običnom korupcijom. Po europskoj pravnoj stečevini, ovo jest veleizdaja. Jer ako sve državne institucije blokirate kako biste mogli vršiti korupciju, a ta blokada počne ugrožavati opstanak same države, onda to jest veleizdaja. Protiv sam ovoga prijedloga jer je u potpunosti besraman i štetan za Hrvatsku. Hvala vam lijepa.